Dragi prijatelji, vizionari, članovi i poslovni partneri SF21 zajednice. Svaki veliki projekt, svaka ideja koja mijenja svijet prolazi kroz faze svog razvoja. Mi smo u proteklom periodu dokazali da SF21 nije samo vizija na papiru, već živi organizam koji privlači pažnju najviših slojeva globalnog društva. Kada smo vam prije samo nekoliko dana predstavili našeg prvog ambasadora, gospodina Domicija Ciprianija, a par dana poslije i njegovu visost, princa Kevina Neererea, jasno smo vam dali do znanja da SF21 kompanija postavlja čvrste temelje u najvišim krugovima europskog kapitala i afričke diplomacije. Pokazali smo svima vama koji ste imali priliku to vidjeti i tek ćemo pokazati i dokazati cijelom svijetu da je naša vizija i poslovni koncept jedan od najmoćnijih poslovnih modela na internetu, koji je kao takav prepoznat od strane globalne elite. Međutim, svi oni koji se bave ozbiljno velikim globalnim poslovima vrlo dobro znaju jednu istinu. Diplomacija, veze i preporuke su temelj koji može i otvara mnoga vrata kroz koja moramo proći. Ali da bi se ta vrata širom otvorila, da bi se naša vizija ostvarila i implementirala u domove miliona ljudi, da bi se stvorio stvarni sustav, stvarna ekonomija, proizvodnja i operativna moć koja mijenja živote, nama je potrebna akcija. Potrebna nam je vojska ljudi na terenu. A da bi pokrenuli ljude uz naš najmoćniji i najpošteniji poslovni koncept na internetu, trebamo prave ljude, lidere i motivatore. To su ljudi s terena, koji ne samo da pričaju o promjenama, već ih stvaraju vlastitim rukama i djelima. I zato danas imam neizmjernu čast i privilegiju predstaviti vam upravo jednog takvog čovjeka. Čovjeka čija vizija i misija, nepresušna energija i životna djela savršeno utjelovljuju sve ono što SF21 predstavlja i smjer u kojem želimo ići. Dopustite mi da vam s iznimnim zadovoljstvom i ponosom predstavim našeg novog predsjednika za globalni razvoj SF21 kompanije, doktora Pierra Hughes Ngachua, u svijetu i međunarodnom poznatog kao profesor Pierre ili doktor Waka Waka. Tko je doktor Waka Waka? Imao sam priliku i zadovoljstvo prošle nedjelje putem Zoom webinara upoznati, vidjeti i čuti tog izuzetnog čovjeka i lidera. Moja elokventnost, rječitost možda nije dovoljna da bi opisao osobu ovakvog kalibra, ali potrudit ću se i pokušat ću vam približiti njegovu veličinu. Kada bi ga morao opisati u nekoliko riječi, rekao bi da je on vulkan nevjerojatne energije. On je čovjek ogromnog srca, nesalomljivog duha i prije svega čovjek koji je svoj život, svoj rad i svaki svoj dah bezuvjetno posvetio Bogu i Isusu Kristu. Dr. Pierre Hughes Ngachua je kanadsko-američki državljanin, rođeni lider, socijalni poduzetnik i sveučilišni profesor. Čovjek koji govori 7 jezika, koji je tijekom svog života proputovao više od 100 zemalja. Ali nije putovao kao turist, već kao čovjek s misijom, održavajući radionice, predavanja i konferencije za vlade, Ujedinjene narode, sveučilišta, crkve i lokalne zajednice diljem svijeta. Njegov je život priča o davanju. On je sin oca Isaaca Jacksona i majke Patience, te ponosni otac sina Ilijaha, kojega odgaja zajedno sa svojom partnericom, doktoricom Evom Guang. Oni nisu samo obitelj, oni su posvećene Božje sluge, vjernici koji ljubav Isusa Krista ne propovijedaju samo riječima, već djelima, konkretnim, opipljivim djelima ljubavi prema čovjeku. Dozvolite mi da vam predstavim samo nekoliko crtica iz njegove impresivne biografije. Kao jedan od vodećih kanadskih međunarodnih profesora, dr. Waka Waka izgradio je izuzetnu karijeru kao vladin strateg, profesor i socijalni poduzetnik.
Bio je prvi profesor i lider u Kanadi koji je pokrenuo program besplatnog doručka za djecu u zajednicama prvih naroda na sjeveru Kanade. Njegova misija bila je jasna. Svako dijete mora imati priliku za učenje, a učenje počinje sa kvalitetnim i besplatnim obrokom. Kada je razorni uragan Katrina uništio New Orleans, on nije gledao vijesti iz udobnosti svoga doma. Bio je među prvim stručnjacima koji su organizirali delegaciju studenata i profesionalaca iz Kanade i SAD-a odlazeći na razorena područja kako bi osigurao besplatnu hranu onima kojima je bila najpotrebnija. U Kanadi i Sjedinjenim Američkim Državama profesor Pierre je prvi profesor i socijalni poduzetnik koji je pokrenuo brendove tableta, pametnih tehnologija i modne opreme pod nazivima JJK Waka Waka i JJK Victory, inspirirane institucijom Just Jesus King Agribusiness Institute. Zajedno sa suprugom doktoricom Evom postao je prvi Afroamerikanac i Kanađanin koji je dobio zemljište i izgradio JJK House of Love and Unity, kuću ljubavi i jedinstva u Kini, s jednim jedinim ciljem, promocijom međukulturalne suradnje i povezivanjem ljudi kroz ono najosnovnije, hranu i obrazovanje. Više od 17 godina svog života ovaj neumorni čovjek uložio je napore kako bi preko 1000 studenata iz Afrike, Azije i Južne Amerike dobilo priliku studirati agrobiznis i znanost u Kanadi i Sjedinjenim Američkim Državama. Sa svojim timom pregovarao je s više od 2000 sveučilišta i državnih institucija kako bi studentima iz najsiromašnijih slojeva osigurao stipendije i bolju budućnost. Uz sve to, on je predsjednik i osnivač JJK International Kooperative, jedne od najvećih svjetskih zadruga, organizacija koja spaja obrazovanje, održivu poljoprivredu i borbu protiv siromaštva. To je najveća kršćanska, poljoprivredna i edukativna zadruga na svijetu. To je organizacija koja aktivno djeluje u Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama, Kini, Filipinama, Južnoj Americi, u posljednja 2 desetljeća u 23 afričke države i evo uskoro započinje svoje djelovanje i u Europi, o čemu ću malo kasnije. Naziv JJK skraćenica je za Just Jesus King, samo je Isus kralj. I on tu vjeru ne propovijeda samo riječima, već djelima, radom na terenu sa svojim ljudima. Njegova misija je vrlo konkretna, a to je edukacija mladih i poduzetništvo. Kroz nesebična djela ljubavi i služenja odražavati Kristovo srce, dijeleći Božju ljubav i transformirajući ljudske živote, jer kako on to voli reći, veća je radost u davanju nego u primanju. Njegov je cilj pomaganje zajednicama i podizanje ljudi iz siromaštva kroz pošten rad i poljoprivredu. On jednostavno želi, kako kaže, staviti svima zdravu, organsku, Bogom danu hranu na stol. Primio je nagradu za nevjerojatan misijski rad, iako mu put nije bio lak. Kada govorimo o profesoru Pierreu, mi ne govorimo o direktoru koji poslovanje vodi iz udobne kožne fotelje. Mi govorimo o čovjeku koji je svoju viziju platio krvlju, znojem i vlastitim zdravljem. On je čovjek terena. U proteklih 10 godina zbog svoje borbe da nahrani i educira najsiromašnije, suočavao se s progonima, pa čak i nepravednim uhićenjima od strane onih kojima slobodan i educiran narod ne odgovara. Svaki udarac učinio ga je samo još jačim, a njegova vjera i nesalomljiv duh danas su inspiracija milijunima. Danas on podiže ljude iz fizičkog i duhovnog siromaštva, a suradnju s njim traže čak Ujedinjeni narodi i razne vlade. Unatoč svemu, profesor Pierre odbija kompromise s organizacijama kako bi ostao dosljedan isključivo evanđelju Isusovom, tako da potiče članove svoje organizacije da nastave podržavati ovu službu sa ciljem osnivanja još više centara za besplatno dijeljenje hrane diljem svijeta i pomaganju onima kojima je pomoć najpotrebnija. On je čovjek koji spaja umjetnu inteligenciju, blockchain tehnologiju i inovacije s radom na zemlji.
i pritom uspješno lansira i vlastite brendove u sektoru pametnih tehnologija i mode. Njegov rad doista je jedna od najvećih kanadskih i svjetskih priča o uspjehu. Profesor Pierre je prije svega čovjek koji daje, humanitarac koji ne čeka da institucije riješe probleme njegovog naroda, već uzima stvari u svoje ruke. Njegova energija je zarazna, njegova ljubav prema malom čovjeku je neizmjerna, a njegova radna etika je neumorna. Uvjeren sam da ćemo puno toga naučiti od tog čovjeka. Ja prvi. A sada, dragi moji suradnici, postavlja se pitanje: zašto čovjek ovakvog kalibra, sa ovakvim životopisom i utjecajem, prihvaća poziciju predsjednika za globalni razvoj u SF-T21 kompaniji? Profesor Pierre prepoznao je da njegov dosadašnji rad, želja za ekonomskim osnaživanjem malog čovjeka i njegova borba za pravednost sada dobivaju ultimativni tehnološki alat. Prepoznao je našu viziju, shvatio je naš poslovni model koji uključuje povezivanje malih domaćih proizvođača, trgovaca i potrošača kao savršen ekosustav. Ekosustav u kojem tehnologija konačno služi malom čovjeku u borbi protiv velikih korporacija i svih onih kojima je novac i materijalna dobit primarni cilj. Nedavno je na svjetskoj skupštini JJK, panafrikanizam organizacije, sudjelovala naša Sanja Gloria Andrić-Marinović, gdje je predstavila svoje ideje i buduću viziju Afrike i afričkih naroda, što su profesor Pierre i njegovi partneri jako cijenili. I zato s ogromnim ponosom i zadovoljstvom želim vam objaviti da je odlukom doktora Vake Vake i JJK organizacije naša direktorica za odnose s javnošću i medije kompanije SF-T21, gospođa Sanja Gloria Andrić-Marinović, službeno imenovana na poziciju predsjednice JJK Europe Panafrikanizam organizacije. U postupku je otvaranje tvrtke i novo glavno sjedište JJK Europe s uredima u Rimu pod vodstvom naše Sanje. Što to znači za našu zajednicu? To znači da SF-T21 i naši ljudi mogu postati primarni, tehnološki i komercijalni most između afričkih proizvođača i europskog tržišta. Zahvaljujući našem poslovnom konceptu, našem algoritmu, pravedne raspodjele sredstava, našoj SF-Net društvenoj mreži i kroz naš SF Shop, afrička organska hrana, resursi i proizvodi pronaći će izravan kanal u Europu. Zajedno stvaramo tisuće novih radnih mjesta, eliminiramo izrabljivače i vraćamo poštenu zaradu proizvođačima, radnicima i našim franšizerima. Ako se mene pita, ovo je sinergija o kojoj će povijest pisati. Dragi moji prijatelji, ovo više nije samo poslovni projekt, teorijska, utopijska priča na papiru ili tamo u nečijim glavama. Jer kada u svojim redovima imate financijsku inteligenciju Monaka, diplomatsko i plemičko nasljeđe Afrike, a sada i nezaustavljivu operativnu i ljudsku silu kakva je profesor Pierre, uz našu Sanju koja iz Rima spaja Europu i Afriku, onda vjerujte da mi doista sudjelujemo u pisanju povijesti. I zato ovom prilikom obratio bi se gospodinu profesoru Pierreu, dragom Vaki Vaki, u ime menadžmenta SF-T21 kompanije i u ime vjernih članova našeg SF tima, hvala ti što si prihvatio ovu ulogu u našem menadžmentu. Hvala ti na vjeri u nas i u našu Sanju. Tvoja strast, tvoje iskustvo i tvoja vizija vjerujem da su od danas neraskidivi dio našeg koda i naše zajedničke budućnosti. Dobrodošao u SF-T21 obitelj. U narednim danima očekujte ekskluzivni intervju naše Sanje sa profesorom Pierreom, kojega ćemo objaviti na stranicama našeg portala. A vama, dragi članovi SF tima, poručujem, probudite se. Budite ponosni na zastavu pod kojom stojimo. Pričajte ljudima tko nas vodi i tko stoji uz nas. Gradite svoje timove, snažnije nego ikada. Gradite ih s ponosom.
Objasnite ljudima oko sebe da SF-T21 nije samo još jedna obična platforma na internetu. Ovo je ekosustav čija je misija pomoć i podrška u rješavanju globalnih problema malog čovjeka. Ujedinimo se, dobri ljudi. I nemojte čekati da netko drugi učini nešto za vas. Budite vi ona karika u lancu onih koji su spremni pomoći drugima u borbi za bolje sutra, za sve nas i posebno za one koji dolaze poslije nas, za našu djecu. Budite ponosni na ovo što stvaramo, jer najbolje tek dolazi. Ali znajte, neće vam doći samo po sebi. Doći će onima koji su spremni davati, koji su spremni raditi, pomagati i aktivno se posvetiti u izgradnji ove naše zajednice. S entuzijazmom i čvrstom vjerom u bolje sutra, uz Božju pomoć, Semper Fidelis, moja malenkost Mladen Pejić.